Bog svima, dragi svi, dobrodošli u Irena's Crew Cafe. Idemo dalje sa stvarima koje zbunjuju učenike hrvatskog jezika. U ovom videu ćemo govoriti o mjesecima u hrvatskom jeziku. Znam da mjeseci često zadaju glavobolju, makar mojim učenicima. Pa idemo prvo vidjeti kako se kažu mjeseci na hrvatskom jeziku. Prvi mjesec je, siječanj, veljača, ožujak, travanj, svibanj, lipanj, srpanj, kolovoz, rujan, listopad, studeni, prosinac. Ali postoji jednostavniji način za mjesece u hrvatskom jeziku i to često izvorni govornici koriste i možda čak i preferiraju. Dati ću vam 3 rečenice kako umjesto da kažete lipanj, srpanj, kolovoz, možete jednostavnije reći kojem mjesecu nešto radite. Pa idemo vidjeti 3 rečenice. U 6. idem na more. U 7. idem u Split. U 8. idem kod prijateljice u Zagreb. Dragi svi, vježbe vas čekaju na mom Patreon profilu. Patreon ima veliko hvala na podršci. Ako i vi želite podržati moj rad, pomoći mi snimati više videa i dobiti više dobrih videa i drugih materijala direktno u vaš inbox, provjerite link u opisu videa dolje. Hvala vam svima na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao, čao!